Kako smo već izvijestili, u tijeku je izbor portala gradonačelnik.hr za najljepši advent u Hrvatskoj u koji se uključilo 37 gradova i 7 općina. Ovaj je izbor izazvao ogroman interes i angažman, što dokazuje i nekoliko naknadnih prijava iz gradova i općina koji se iz različitih razloga nisu uspjeli prijaviti na vrijeme. Kako njihovo naknadno uvrštenje u izbor ne ugrožava nikoga od pravovremeno prijavljenih kandidata, već samo još dodatno podiže čitav projekt i njegovu vidljivost, portal gradonačelnik.hr prihvatio je i njihove prijave i dao im šansu. Na ovaj su se izbor do sada prijavila 4 istarska grada i 2 općine, a to su Pula, Rovinj, Labin, Poreč, Medulin i Tar Vabriga, a obzirom da su prijave bile otvorene i danas do 17 sati, postoji mogućnost priključivanja još istarskih gradova i općina. Pravila glasanja za najljepši advent su jednostavna. Na Facebook stranici gradonačelnik.hr abecednim redom objavljene su slike advenata. Broje se i priznaju lajkovi na glavnu objavu sa slikama adventa i to samo na službenoj Facebook stranici gradonačelnik.hr, ali ne i na dijeljenim objavama. Svi navijači koji žele da baš njihov grad ili općina ponese titulu najljepšeg adventa u Hrvatskoj mogu glasati do 12. siječnja u ponoć. Pobjednici će biti proglašeni u 2 kategorije, kategoriji gradova i kategoriji općina. Na kraju podsjećamo kako su programi u Čarobnom parku u Puli nastavljeni i ovoga tjedna, pa će uz još otvoreno klizalište koje će raditi do 9. siječnja, najmlađi moći uživati u dodatnih 4 programa. Sutra, s početkom u 17 sati, posjetitelje očekuje komični show Klauna Martinijusa, u petak u isto vrijeme sa predstavom El Cirque u izvedbi Lup Cirkusa, dok su za subotu predviđena 2 programa. Ujutro u 11. Teatar Naranča izvesti će zanimljivu i duhovitu predstavu Vitez željeznog srca, a popodne u 17. Istarska razvojna turistička agencija predstavu Istarsko blago Bake Mraz.